samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Astroanaliza za 12. septembar 2023. Astrolog Ivana Milakić. Mjesec je u drugoj dekadi lava, večeras združen sa Venerom, pa je ovo idealna večer za razgovor sa sestrom, drugaricom, ali i izlazak na neko poznato gradsko mjesto sa njima. Mjesec do Venere donosi komplimente, udvaranja, pa mnogi ove noći mogu imati zanimljive komunikacije i susrete. Mjesec kasnije dolazi do kvadrata sa Jupiterom u biku, pa ćemo po mnogim osnovama pretjerivati emocionalno u trošenju ili kakvom dokazivanju. Nije trenutak za ras energije na nebitne ljude, situacije, niti trpljenje bilo čije frustracija. Retrogradni Merkur pokreće nesporazume i unosi konfuziju u poslovne krugove. Koliko god imali dobru ideju, danas je nemojte počinjati realizovati. Mjesec se nalazi u posljednjoj fazi pred mlad mjesec, kada se ništa ne odpočinje, jer u suprotnom svi napori padaju u vodu. Za sve nove poslovne početke sačekajmo 15.9. Mlad mjesec i Merkurovu pr... U promjenu smjera kretanja. Kada je riječ o zdravlju, danas je krvni pritisak u fokusu, osjetljiva i kičma. O saobraćaju pričam danima. Nažalost, ovaj retrogradni merkur koji se nalazi u svom egzaltacionom znaku uzima danak. Razorno dejstvo dugujemo upravo činjenici da je u znaku svoje egzaltacije retrogradan, a znamo da retroplaneta pokazuje svoje najgore lice. Drugim riječima, od najboljeg postaje najveća štetočina. Sve to ne mora da bude toliko crno ako bismo se umirili, ne mislili da sve možemo i glumili neuništive. Ovom prilikom još jedan apel u tom pravcu. Merkur je retrogradan još koji dan, a možemo ga iskoristiti za nešto pametno, a to je introspekcija, meditacija, prispitivanje dosadašnjih poslovnih učinjaka i zdravlja. Razmislimo gdje griješimo i šta nam izaziva najveći stres, pa kada Merkur krene direktno, odpočinjemo rješavanje ovih problema na ljubavnom planu je ovo dan koji može donijeti dosta ljubomore i tenzije u drugom dijelu ne ulazimo u rasprave s majkom ili suprugom izbjegnimo teške teme u popodnevnim i večernim časovima posvetimo ovaj dan laganim komunikacijama sa osobama koje nam daju energiju za dalje sklonimo se od energetskih pijavica i bit ćemo dovoljno jaki za sebe i sve oko sebe sretno astrolog jovana milekić Treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.